Kako se lijepo priča, slaže, ljudi moji, ne znam da li znate ko je Nishad Singh. Nishad Singh vam je jedan od glavnih direktora inženjeringa u FTX-u. I sad stvari same po sebi su onako nebitne. Zašto bi to bilo važno za kripto svijet? Međutim, sad ćete vidjeti zašto je to važno da shvatite što se u biti događa i tako dalje. Ako pratite kriptovalute i kripto tema još niste, pretplatite se na ovaj kanal. Svakako bit će ovo luda godina za kripto svijet. Bićemo ovdje, pratit ćemo sve živo što se događa. Dajte neki like ovom videu, puno ćete pomoći u razvoju kanala. A mi idemo pogledati što se to događa. Ovako, Dani, dani su prošli otprilike dva tjedna onako baš agresivnih napada na, na Binance i nikako da se to dobro raspetlja. Imamo tu Reuters u priči, imamo časopis Forbes, imamo New York Times, napadaju sa svih strana. Sad je Coinbase ušao u tu priču sa, s tim da će zabraniti BUSD, znači Binance USD, priča se jednostavno toliko komplicira, međutim kao da fali jedan sastojak u cijeloj toj priči, kao da fali još nešto da bi, da bi priča sjela, da bi mi vidjeli ono, što je, to, što je to što fali? I evo čovjek kojeg sam naveo s početka, to je taj sastojak koji fali ovom jelu, to je ono što je nedostajalo. Zašto? Prije 12 dana, od današnjeg dana, znači danas je prvi veljačke, prvi druga, prije 12 dana pojavila se informacija da je priveden jedan od direktora tamo iz FTX-a, da se još ne zna da li će svjedočiti, neće svjedočiti, da li će se dogovoriti sa FBI-em i tako dalje, što bi se tu moglo događati i jučer izađe vijest, jučer izađe vijest da će biti svjedok pokajnik, da je priznao apsolutno sve što se događalo u FTX-u, da mu je žao, naravno svakom je žao kad ga se uhvati, da mu je jako žao da će svjedočiti i da će ispričati apsolutno sve što se radilo, kaže da je znao za Alamedu, za sve žive transakcije i tako dalje. Znači, nakon Karolina Ellison imamo još jednoga koji će utopiti Sam Bankmana. I sada Dolazimo lagano do nekih lijepih zaključaka, a, vežemo s jedne strane utapanje njih a, do kraja, znači FTX se tu ne može spasiti, oni su, tu, oni su tu negativci u cijeloj priči, vjerojatno će Sam Bankman završiti u zatvoru i tako dalje. Međutim, ko, ko sad želi profitirati? Zašto napad na Binance? Jel' tako? Znate ko? Coinbase. Coinbase je taj koji želi izvući najviše koristi iz cijele ove priče žele raditi taj narativ u kojem će oni izjednačiti Binance i FTX i to se radi kroz agresivno pisanje medija, kroz najčitanije svjetske medije u tom svijetu biznisa koji guraju taj narativ da CZ jednostavno po cijele dane se samo pere od svega što serviraju Binanceu. Međutim, uvijek treba postaviti pitanje kad se nešto dogodi, stani malo, ajmo stat na loptu, ajmo vidjeti ko profitira iz ove situacije. Iz ove situacije može profitirati jedino Coinbase na način da korisnici kreću u jedan egzodus sa binance i kad bježe sa najveće platforme na svijetu sigurno neće reći idem ja sa binance pa ću napraviti account u nekoj tamo mjenjašnici za koju nikad nitko nije živ čuo, idem vidjeti ko je sljedeći na tržištu, ko je drugi najveći igrač u svijetu i tako dalje i onda mu se samo po sebi nameće taj Coinbase koji je u Americi pretendira da bude broj jedan kojeg su regulatori stisni na najjače, koji je naj, najviše reguliran i tako dalje, koji je sam po sebi u ostalom i na burzi i na burzi je ulistan, znači može se trgovati sa dionicama Coinbase-a, baš smo imali primjer, pratili smo Keti Wood, svako malo otprilike, ako se sjećam, pričali smo svaki treći dan kupovali je dionice coinbase -a. i mislim da Coinbase ovdje igra prljavo, da igraju opako, da igraju baš ono žestoko, žele izbaciti i Binance iz tržišta, i BUSD i tako dalje. I uvijek se vraćamo na to dok oni je ratuju, jednostavno mi moramo misliti na sebe, moramo tražiti prave projekte, moramo tražiti dobre projekte, vrhunske projekte, raditi dobre kripto istrage, investirati u sve to, čekati neku svoju priliku jednostavno i ne obazirati se na njihove međusobne ratove, jer jednostavno dogodit će nam se to, pratit ćemo njihove ratove godinama, proće na vrijeme za uzimanje dobrih profita i dobre zarade, tako da što god se događa, nabacite ignor i idemo dalje ovaj kripto svijet. Vidimo se uskoro.